Sveučilište u Mostaru i rukometni klub Zrinski surađuju već dugi niz godina, a današnjim potpisom klub je službeno dobio novo ime. Sveučilišni rukometni klub dobit će još veću podršku sveučilišta i time započeti novi projekat. Mi, kao što znate, koristimo i dvorane na kampusu u Rodoću i tako jednostavno došli smo do jedne ideje da mi budemo jedni od prvih sportskih kolektiva u gradu Mostaru koji ćemo pristupiti novom formiranom sveučilišnom sportskom savezu SUMA u Mostaru. Mostarsko sveučilište ima velike planove kada je u pitanju sport. Osnovali su sveučilišni sportski savez, a osim rukometa imaju plan da i akademski plivački klub Zrinski postane dio ovog saveza. Trebamo odgajati na najbolji sportski način djecu. Ta djeca sutra su srednjoškolci, studenti, akademski građani i gradit će ovo društvo. To je jedini interes sveučilišta. Sveučilište neće voditi politiku kluba, niti će u suštini biti u poziciji da je vodi. Afirmacija djece je ono što zanima sveučilište, jer sveučilište u Mostaru ima jednu od svojih misija, a to je društvena misija. Novi predsjednik kluba je Dario Pušić, koji ističe kako je nedavno održani All-Star dokaz koliko se voli rukomet u Mostaru. Prvu momčad čine igrači koji nemaju mnogo iskustva, ali imaju veliki potencijal. Mi, zahvaljujući radu naših trenera u školi rukometa, imamo jako dobre temelje za budućnost kluba. Imamo nekoliko generacija u vrhu rukometa u Bosni i Hercegovini i sada smo se odlučili na dovođenje ponovo trenera Zdravka Medića, koji je sa nama napravio najveći uspjeh u povijesti kluba i etablirao ove naše igrače koji su dalje otišli u svijet, u Zagreb, u Španjolsku, u Poljsku i tako dalje. Na mjesto prvog trenera ponovo je stigao Zdravko Medić, koji ističe kako je današnji dan velika stvar za mlade igrače koji mogu kombinirati stjecanje rukometnog znanja i fakultetsko obrazovanje. Što se tiče njihovih kapaciteta i toga, ovo kratko vrijeme, ovih par tjedana što sam s njima, oni sigurno imaju nekakve ove svoje rukometne kvalitete koje ćemo mi kroz ovo naredno vrijeme pokušati još malo, što se kaže, izbrusiti i nadam se da će u vrlo kratkom vremenu kandidirati, da ćemo imati neke veće ambicije da idemo natrag prema Premier Ligi. Na današnjoj svečanoj akademiji Sveučilišnog rukometnog kluba Zrinski izabrano je 7 novih članova upravnog odbora, a nadzorni odbor čine 3 bivša igrača Zrinskog, Paradžik, Mandarić i Knezović.